loših stranaca, da imamo oko 30% stranaca koji su dobri i doprinose klubu i našim dečkima ne vjerujemo dobro. U ovom trenutku u prvoj ligi ima oko 82-3 stranca u 10 klubova. To je 8 i nešto mjesta u kadru gdje 3 su dobra. 5 mjesta mogu biti dečki iz omladinske škole u koju se ulaže, u koju se godinama netko putuje po turnirima, plaćaju se stipendije, ulaže se cjelokupna energija, plaćaju se treneri i u principu tim trenerima koji su napravili igrača, koji su ga doveli do seniora, se u stvari kaže pa ti ne znaš ništa jer sam kupio, sad ću reći ovoga Japanca sa 27 godina. On nije perspektiva našeg nogometa. Može on dobro izgledat, tu se ne slažem sa Ilijom. Sad ću se zakačiti za njega i za Hođu. To nisu dobri primjeri da su to dobri igrači za Dinamo. Pa Dinamo si ne smije dopustiti da dva, po meni, prosječna stranca budu najbolji igrači. Onda Petković, Ademi, ne znam, Mišić i ekipa, Baturina, šta radite vi? Pa vi morate biti najbolji igrači. 90-ih su ili 2000-ih najbolji igrači Hrvatske lige bili Hrvati. To smo pokazali na kraju krajeva kroz razvoj reprezentacije da smo najbolji negdje. Da. I sada nam ti naši dečki koji novi dolaze nisu više tako dobri da ih mi podržavamo, nego uzimamo strance koji ne ostave značaj, a nijednog nismo preprodali. Ne postoji primjer da smo kupili za nešto, 1, 2, 3, 500 tisuća i prodali kao klubovi koji to u Europi prodaju za puno više. Da. Isključivo je prihod došao od hrvatskog proizvoda, od hrvatskog talenta.